Hitac je ovo kojim je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava kuglanu smještenu u sportskoj dvorani Borovo sinoć, osim za članove kuglačkog kluba Vodovod, učinio dostupnom i otvorenom za sve zainteresirane građane. To će učiniti na način da dođu na recepciju plivališta koje je 10 metara od kuglane i tamo će provjeriti dostupnost termina i nakon toga, naravno, mogu, ukoliko je slobodno, doći i kuglati. Kuglanje u Vukovaru ima dugu tradiciju. Prije Domovinskog rata u gradu na Dunavu egzistirale su čak 3 kuglane. Građanima Vukovara ponuđen je na ovaj način još jedan sportski sadržaj. Dobili su nešto što im je nedostajalo, nešto što su u svojoj svijesti, pogotovo naši stariji sugrađani, nosili, pa čak evo i ja kao dijete ovdje sam, neću reći da sam često boravio, ali da sam bio u nekoliko navrata i da mi to uopće nije bilo strano ni meni ni mojim prijateljima, tada klincima, osnovno. Upravo su osnovnoškolci ciljana skupina projekta posjeta učenika 8. razreda Vukovaru, u okviru kojeg se osmašima iz cijele Hrvatske, a u suradnji s Memorijalnim centrom Domovinskog rata Vukovar, pruža jedinstven program u prostoru kuglane koji podrazumijeva zabavu, glazbu, svjetlosne efekte, dobru atmosferu uz naravno kuglanje. Evo, kao što vidite, ovdje su djeca koja su u posjet Memorijalnom centru. Danas su nam tu djeca iz Međimurja. Oni dolaze otprilike sat vremena, kuglaju, kao što vidite, i oni su svi u preobući. I evo, zadovoljstvo nam je i svim građanima grada Vukovara ponuditi ovu kuglanu. I to modernu, elektronički opremljenu četverostaznu kuglanu koja će poslovati u okviru javne ustanove Sportski objekti Vukovar i koja je otvorena svakoga dana od 8 do 22 sata. Cijena 40 kuna po satu i po stazi.